Država pod geslom o svom ruhu i svom kruhu. Naša ekipa nalazi se u Županji i moja kolegica Jasna. Jasna, dobar dan tebi i tvojim sugovornicama. Čujemo li se? Lijep pozdrav, draga Rebeka, tebi, naravno kolegama u režiji i svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije, emisije Dnevni divan, naravno čujemo se. Evo, kao što možete vidjeti, nalazim se u središtu grada. Da, kao što si i rekla u svojoj najavi, zastor šokačkog sjela bit će spušten večeras s tradicionalnom seljačkom zabavom. Na kraju sjela obično se rezimira sve ono što je bilo u ovih proteklih desetak dana. Ovih dana u Županji čuli su se mnoge pohvale na brojne priredbe koje su održane u okviru 53. šokačkog sjela. Nije bilo lako. Organizatori, članovi organizacijskog odbora doista su radili 24 sata, a to će nam i potvrditi moji današnji gosti, prije svega predsjednica izvršnog odbora Terezija Nemec. Evo, vrijeme je da rezimiramo polagano šokačko sjelo. Pratilo je vrijeme, sve je bilo onako lijepo. Jeste li vi osobno zadovoljni? Je, evo, prije svega pozdrav vama, čitavoj ekipi u režiji i vinkovačkoj gledateljima Vinkovačke Plave. Ja osobno zaista jesam zadovoljna. Ono što jeste bitno i što sam uvijek ponavljala, nam je najveći neprijatelj bio vrijeme, jer znate da se događa ova događanje čitavog sjela u veljači koja je prevrtljiva, koja gdje mogu biti vrlo niske temperature, ali ove godine je bilo prekrasno da jednostavno nismo mogli ni zamišljati da bi tako moglo biti. Idemo krenuti od početka. Krenulo se s malim šokačkim sjelom. Naime, Županjci kažu da od malena treba prenositi s koljena na koljeno sve ono što se zove tradicija. Tako je, evo, sama sam svjedokom toga, radim u ustanovi koja upravo radi sa takvom populacijom. Dakle, i zaposleni u dječjem vrtiću, a isto tako i u kulturno-umjetničkim društvima vidimo, upravo zbog pojačanja dječjih skupina koji žele doći evo na malo šokačko sjelo, i ove godine imali smo 16 skupina, što nije mali broj, negdje između 600 do 700, odnosno i preko 700 sudionika. Smo imali tu veće biso, odnosno taj dan i otvorenje samog sjela s prvim danom. Svi su uglavnom, koliko imamo informacije, zadovoljni bili i postiglo se ono što se želi, dakle prenijeti sva ta naša bogatstva, blago, kulturne i povijesne događaje kroz evo njihove nastupe. Je li bilo doista 150 jakača na pokladnoj povorci u nedjelju kada su oni prošli ulicama grada i najavljivali šokačko sjelo? Organizatori kažu da je bilo negdje 130, no mediji su prenijeli upravo ovu brojku, 154 čini mi se. Tako je, pa postoje dakle i zapisi i video je, mogu pogledati na različitim medijima. Dakle, sigurno jeste da je bilo preko tih 130, znači negdje okvirno 150 konjenika, što je najveća brojka do sad, i veseli evo da je to bio jedan prekrasan prikaz našeg starog povijesnih događaja, znači Serežana, koje su evo prikazali i otimanje djevojke, sve ono što ste i vi izvještavali, i gdje se evo program duljio neki sat vremena, gdje je bilo dosta publike kao i sudionika, i mislim da je to jako lijepa jedna poruka, slika pokazana van Županje, i isto tako i odlazak sam svih konjanika pa i gledatelja i sudionika od kulturno-umjetničkih društava, odlazak naš jedini evo stojeći objekat, odnosno sačuvani objekat iz davne prošlosti, naš muzej Čardak. Jel? Upravo zbog tog Čardaka, zbog povijesti i nazvano je ovogodišnje sjelo. Odavno smo graničari stari. Tako. Idemo se samo još samo malo dotaknuti i dvije večeri koje su organizirali ovdašnja dva kuda, Kristal i Tomislav. Tu je prikazano svo bogatstvo ruha Slavonije, Baranje, Srijema. Pa jeste, evo, hvala na tom pitanju. Dakle, ono, kažu, nije preporučljivo izdvajati nekog, ali ja zaista moram izdvojiti prije svega evo članove izvršnog odbora koji su dali velike napore u organizaciji samog sjela, koje je izuzetno zahtjevno, a posebno naše perjanice, znači KUD Tomislav i kulturno-umjetničko društvo Sladorana, kao evo i našu Hrvatsku vojsku, sve udruge u gradu, ustanove,
koji su se uključili, mnoštvo, tu je mnoštvo osoba, ljudi uključeno u samu organizaciju. Kada govorimo ove dvije večeri, one su bile posebne, jednako kao i večer pučkih pisaca. Svakako, pa dakle to je jedna i tradicija. Puno bi nam trebalo vremena da sve nabavimo. Šokačko selo je krenulo dakle sa predstavljanjem kulturno-umjetničkih društava, odnosno mimohodom, ovdje centrom Županje, do kulturno-umjetničkog društva Krista Sadorana, gdje je bio smješten u kristalnom restoranu. Sa mnom je još jedan gost, naime tu je naš Ivan Zlatunić, ili Županjci ga zovu Ico. Naime, jedan od glavnih i odgovornih kada je riječ o šokačkom cvitu, scenarist, redatelj ove priredbe. Nekako svi jedva čekaju da se ta priredba održi, pa onda svi onako sve seciraju anatomski, tako da njemu kao i potpisuje sve nije lagano. Međutim, čula sam komentare, Ivane, jako su dobri, ono što je za tebe sigurno lijepo bilo čuti, brojni gosti koji su došli toga dana izrazili su ovako se vrlo lijepo o toj večeri. Pa evo, nama je to najbitnije da gosti koji posjećuju sadržaj Šokačkog sjela, otvorenje Šokački cvit, da odnesu jedan dobar dojam iz Županje, da Županjci potvrđuju to da su uvijek dobri domaćini, da su vrata svim dobrim namjernim gostima otvorena. Idemo prvo se dotaknuti cvitova. Bilo ih je 11. To su preljepe, ja ću reći divojke, čuvarice tradicije. Njih treba posebice istaknuti, jer one da bi se nastupile trebale su sate i sate provesti odjevajući se i tako dalje. Da, naše djevojke, mi ih svojatamo kao naše djevojke koje se prijavljaju na Šokački cvit, zaista cijeli dan odvoje na pripremu odjevanja te narodnog ruha, češljanja, frizure. Sada je tu i scenska šminka da bi to sve izgledalo bolje. I samim tim što se one toliko trude, grad Županja svaku djevojku koja se prijavi na Šokački cvit nagrađuje sa 1000 kuna, jer zna da taj dan odvaja samo zato i da uz nju koja dolazi, dolazi još 2-3 osobe koje ju moraju pomoći da bi se spremila. Znamo tko je Šokački cvit. Pobjedila je divojka iz Divoševaca. Ali ono što sam željela, evo Ivane, s tobom porazgovarati, sve smo mi to izvijestili u našim emisijama, to je o načinu ocjenjivanja. Naime, neću pogriješiti ako kažem da zaista su određivale koja će biti djevojka proglašena cvitom i pratiljama nijanse. Pa idemo malo to pojasniti, jer o tome se ovih dana zapravo i priča najviše u gradu. Da, jeste. Znači, to zaista odlučuju nijanse. Komisija je sastavljena cijela od etnologa. Znači, imamo 3 lokalna etnologa, odnosno 3 hrvatska etnologa. I imali smo 2 etnologa izvan država, znači iz Makedonije i iz Poljske. Ono što je važno, važno je da to ruho bude vremenski kompletirano. Da djevojka to ruho zna nositi, da je to, da djevojka lijepo izgleda, da je frizura uredna. I zaista su sve ostalo nijanse, dojam koji ona ostavlja, stav koji ona ostavlja i svoju kompletan dojam prema toj publici, prema kretanju na sceni, držanje i evo, to su one nijanse. Nošnja ne mora biti stara. Znači, nošnja mora biti samo vremenski kompletirana i treba biti pravilno odjevena. I pravilno odjevena da bi mogla ući u kategoriju ocjenjivanja. Djevojka koja je nosila, koja je pobjedila iz Devoševaca, nosila je iz Brodskog Posavlja nošnju. Oni bi tu nošnju zvali tamo Gugina nošnja, zapravo nošnja napravljena od Dudovog svilca. Da, da, točnije iz Brodskog Varoša, to je znači su brodske nošnje. To su nošnje koje se razlikuju od Gugove svile, od čahura Gugove svile. Te nošnje imaju po cijeloj Slavoniji, znači imaju i Županjke imaju takve nošnje. Samo znači to su ono, način spremanja, način odjevanja, način kako se ta ruha, od koliko se pola koja rubina sastavlja. Tu su te nijanse, tu su te razlike od sela do sela koje su nekad postojale. I sad, jedna me naša sugrađanka pitala, dobro, objasnite meni, ocjenjuje li se, evo sad si Ivane rekao, je li bitno da ona lipa i najljepša među djevojkama ili što? Evo, meni kaže, nije jasno, njoj se svidjela možda neka druga, nekom treća i tako dalje. Znači, kompletan dojam. Svako ima pravo na svoju interpretaciju koja je njemu lijep i koja njemu nije lijep. Ocjenjuje se sve, znači mora cura biti lijepa, mora cura biti stasita, mora znati to nositi, mora pokazati tu gizdavost koje su nekad djevojke, kad bi odjenule te ruho, pokazale u selu, jer to je bilo pojam. Znači, cura kad obuče tako jednu nošnju koja je bila svečana i pokazuje se selo, znači ona je udavača, poželjna udavača i tako je u biti privlačila pažnju na sebe.
Županja, odnosno grad i organizacijski odbor potiče evo divojke da se prijavljuju. 11 ih je trebalo biti 12, ali evo još za kraj možda reći da je ovo bogatstvo ovoga izbora jest raznovrsnost nošnji, jer je bilo divojke su nosile iz raznih krajeva. Najviše županjki prijavljeno, ali nije bila samo nošnja i županje. Da, jeste, imali smo 12 prijavljenih djevojaka. Zbog smrtnog slučaja u obitelji jedne djevojke, djevojka odustala, to smo uvažili. Da, evo, i županjke su počele nositi ruho iz drugih krajeva, zato što imaju nekakvu rodbinsku vezu, imaju nekakvu poveznicu. Evo, županjka koja je prva pratilja nosila je nošnju iz Donjih Andrijevaca. Tako da, evo, i to je dobro da se znači nismo uskogrudni, znači širimo te svoje vidike, prihvaćamo i druga sela, prihvaćamo druge tradicije, tako da evo znači zaista županjci vole sve što je ono šokačko, što je živilo nekad u narodu i što se dobro prezentira. A da to vole pokazat će i večeras na seljačkoj zabavi koja će se održati pod nazivom O svom ruvu i o svom krovu, a naziv zabave zapravo najbolje govori što to znači. Svi koji budu nazivni ili seljačkoj zabavi moraju odjenuti na sebe ili dio nošnje ili neku etno kroaciju, dakle svi. Donijeće od kuće one specijalitete koje su sami pripremili i uglavnom je to riječ o domaćim specijalitetima, pa će se tako birati i najljepši uređeni stol i bit će sigurno veselo. Mi ćemo se u našem večerašnjem dnevniku izravno uključiti iz seljačke zabave s gostima i pojasniti zašto o svom rovu i zašto o svom kruvu. U ovom javljanju i županje toliko, draga Rebeka, poštovani gledatelji dnevnog divana, doviđenja i županje. Ja ću reći do 54. šokačkog sjela kada će ovim gradom ponovno zazveckati dukati i začut se pjesma divojaka, momaka, bača i snaša. Hvala tebi, draga Jasna, tvojim sugovornicima na ovom zaista zanimljivom javljanju i županje. A mi, dragi gledatelji, idemo dalje.